Ne, mislim, naš stav je dosta jasan. Mi smo dali podršku SDP-u za nekako konstituiranje sabora, gdje smatramo da je predsjednik sabora trebao biti, naravno, iz dojučer oporbene stranke koja ima najviše mandata, to je SDP. I da onda tako konstituiran sabor počne donositi zakone, antikoruptivne zakone, oko kojih su se svi slagali u oporbi dojučer. Međutim, ukoliko se to ne dogodi, i ukoliko se ne dogodi većina od strane Domovinskog pokreta i HDZ-a o kojoj sada se intenzivno piše, onda idu novi izbori na koje smo mi kao Možemo naravno spremni. Znači, mi se držimo svojih obećanja koje smo dali biračima, a sad ćemo vidjeti da li Domovinski pokret sve ovo što govori, govori više manje, kad govori mi ne možemo, smožemo i tako dalje, više manje kao alibi da bi se dogovorio sa HDZ-om. To ćemo uskoro vidjeti. A onda će oni morati objašnjavati svojim biračima. Mogu uvijek do određene mjere. Zato sam i rekao, znači, konstituiranje sabora gdje bi predsjednik sabora bio netko iz SDP-a, s obzirom da su dobili najviše mandata, mislim da ne bi trebalo biti sporno, ukoliko su onda, recimo, na dnevnom redu odmah nađu zakoni poput Lex AP-a ili smjena, zapravo, izglasavanje povjerenja glavnom državnom odvjetniku Ivanu Turudiću, to ne bi trebalo biti stvari koje su sporne, bez obzira da li se radi desno ili lijevo. Dakle, Penavu na čelu sabora...